Neuobičajen prizor Njujorka obavijenog narandžastom maglom u srijedu nestao je do četvrtka. Međutim, zvaničnici u Njujorku i New Jerseyu i dalje upozoravaju na opasnost od zagađenog zraka. Given the forecast for today, s obzirom na prognozu za danas, i dalje snažno apelujemo na sve osjetljive osobe, a posebno one sa zdravstvenim problemima kao što su astma, bolesti srca i pluća, kao i na našu djecu, trudnice i starije osobe, da ne izlaze napolje. Tokom noći dimna zavjesa kretala se prema jugu. U Filadelfiji je u jednom trenutku indeks kvaliteta zraka u gradu dosegao 500, što je njegova najviša negativna vrijednost. Jučer je u Washingtonu zabilježena slaba vidljivost. Igrališta, Nacionalni zoološki vrt, sve je zatvoreno. Ovo je čudna situacija. Nekako se nosimo s tim, čini se da je svakog ljeta sve gore. Naučnici dugo upozoravaju da će globalno zagrijavanje stvoriti uvjete potrebne da šumski požari, poput onih koji bjesne u Kanadi, izmaknu kontroli. Vatrogasci se i dalje bore sa stotinama požara širom zemlje, od čega je trećina u Quebecu na istoku. Sada čak i ljudi koji su udaljeni hiljadama kilometara osjećaju posljedice. Tokom konferencije za novinare s britanskim premijerom Rishijem Sunakom, predsjednik Joe Biden rekao je da su požari i dim koji se širi jasan podsjetnik na utjecaje klimatskih promjena. Razgovarao sam jučer s premijerom Trudeau. Odlučio sam se za međuagencijski odgovor. Već imamo 600 američkih vatrogasaca na terenu u Kanadi. Veoma je važno da zajednice pogođene požarom slušaju uputstva. Joe Biden i Kongres ubrzali su proces izgradnje još jednog plinovoda prošle sedmice, uprkos postojanju zabrinutosti za okoliš. Za sada, kada je riječ o klimatskim promjenama, ostaje jaz između onoga što se govori i onoga što se zapravo radi.